baš ti lepi. Ulika mi pomogne. Joj, kaj objesimo to u našu lepu klet. Vidiš li? A vidi ova lepa zvonca kaj sam nabavila. Kaj nisu lepa tu na naš lepi grb. Znaš kaj, morat ćemo malo to bolje učvrstiti, znaš. Ne. Ne znam. Malo stavi, malo da se odmorimo, kaj. Tak smo puno radile. Ali kaj, lepo smo uglancale, vidiš? Sve tu. Prekrasno. Ovo sam ja sama napravila. Pa znam, pa kad si vredna. Joj, znaš kaj, ali tak smo sve lepo, još moramo ove kuglice lepe, vidiš kako su lepe. Da. Naša klet bi bila najljepša. Naravno, skoro kao kapelica. Biće župnik, znaš kak će biti sretan kad to vidi, joj, reće mu je najbolje vjernice. Morat ćemo ga pozvat definitivno. Naravno, a znaš kaj, daj Možeš bila kaj. Ma daj, baš sam žedna. A znaš kaj, od uvijek sam se pitala, zakaj mi uopće to sve kitimo? Zaki kitim? Stvarno to pitaš? Pa ne znam. Kitimo da se pokažemo da imamo najviše toga, najljepšega. Pa da. Kićenje bora u kršćanskoj tradiciji ima nekoliko različitih zapravo izvora ili porijekla, ako mogu tako kazati. Stavljanje darova je jedno, kićenje borova drugo, odnosno svjetla, stavljanje svjetala na borić možemo reći također i treće. Dakle, što se tiče samo kićenja borova, nije jasno od kud je ta tradicija kićenja borova u kršćanstvu. Ona je po svim pokazateljima nešto što je došlo iz poganske tradicije preko protestantske tradicije u kršćanstvu, dakle vezano za njemačko govorno područje, a želja za kićenjem borova je vezana uz zimski solstici, početak rađanja novog svjetla i novog života koje se rađa, a budući da je u to vrijeme stavljen bio blagdan Božića, za vrijeme zimskog solsticija, odnosno početka većeg dana, dakle kada dan postaje sve duži i duži, a noć kraća i kraća, dakle počinje se rađati život i onda se kite i borovi koji nemaju plodova, da na njima se na neki način, na umjetan način pokaže da postoje blagodati koje Bog daje čovjeka, to su darovi koji se počinju ponovno rađati. I taj dio stavljanja svjetala na bor je znak da počinje novo svjetlo, a to novo svjetlo je Krist koji je došao kao otkupitelj. Stavljanje poklona ispod bora je vezano duboko uz kršćansku tradiciju, a to je dolazak triju kraljeva koji donose zlato, tamjan i smirnu Isusu, i onda i mi bismo trebali na takav način, budući da su se jaslice počele pojavljivati od Svetog Franje na ovamo. Dakle, Sveti Franjo je napravio prve jaslice, nakon toga mnogi ljudi ne rade samo jaslice u svojim domovima, nego rade jaslice, male jaslice ispod borova, a onda tom malom Isusu su se donosili darovi, odnosno stavljali su se darovi ne samo Isusu, nego i svim ukućanima, pogotovo djeci koja su svojim životom najsličnija Isusu.